Razmišljajući malo o temi izlaganja, zapravo pokušao sam se prisjetiti nekih dokumenata koji su svojedobno definirali ovo o čemu govorimo. I vjerojatno prvi od takvih važnijih dokumenata, to je čuvena Lisabon agenda, dakle 24. ožujka 2000. Romano Prodi, tadašnji šef Europske komisije, jel tako, podnio je taj svoje izvješće gdje je među ostalim bilo zapravo riječi o Europi koja se temelji na inovacijama, znanju, informacijskom društvu, za sve, dakle društvu koje će bitno promijeniti i uvjete privređivanja i uvjete obrazovanja. Bilo je govora znači o transformaciji obrazovanja, o potencijalima Europe, posebno u odnosu na njenu kulturu, na kulturno nasljeđe, jezičnu raznolikost i tako dalje. I naravno, ako gledamo ciljeve, ako gledamo prioritete koji su postavljani 2000. godine, bilo je rečeno svi moraju biti online, svi moraju biti digitalno pismeni i naravno sve to treba učiniti ne protiv nekoga, nego uz jednu opću suglasnost. Svi mladi posebno moraju biti znači informacijski ili digitalno pismeni, kako je bilo govora u tom materijalu, znači treba dovesti internet, multimediju u školu, promijeniti obrazovanje u skladu s tim, a cjeloživotno učenje je nešto što se naravno očekuje. U Lisabon agendi govorilo se znači da do 2001. škole moraju imati pristup internetu i multimediji, nastavnici moraju biti osposobljeni i učenici naravno moraju biti digitalno pismeni. To je znači bila situacija pred nekih 10-11 godina i naravno spominje se još i elektroničko poslovanje, dakle bitno je naravno i razviti gospodarstvo koje se na tome temelji i to je bilo manje više to. Iz tog doba potiče ove dvije izjave koje su mi ostale jako drage, dakle, znači ili ćeš prihvatiti to što se događa pred tvojim očima ili jednostavno, kako se u ovim krajevima govorilo, ili vas neće biti, jel tako? Dakle, u svakom slučaju velika su bila očekivanja i ta očekivanja su velike nade su bile, dakle, i pitanje je sada u kojoj mjeri se to događalo. Promijenile. Dakle, u ovom smislu ovoga, ono o čem danas razgovaramo, dakle, upravo je to da govorimo o društvu i obrazovanju koje se susreće, znači, sa onima koji su, znači, digitalni domoroci, da tako jedan upotrebimo, jedan vrlo ovako brutalni oblik prijevoda, dakle, znači, ljudi koji su rasli uz korištenje digitalne tehnologije. I naravno, digital agenda o kojoj se danas razgovara je dio ovoga o čemu smo već zapravo danas nekoliko puta spominjali, dakle, strategija Europa 2020, dakle, tu se govori o određenim nedostacima koje još uvijek postoje u pogledu razmrvljenosti tržišta, problemu interoperabilnosti, komunikacije, sve većem sudjelovanju, učešću, ako hoćete, kibernetičkog kriminala, premalo istraživanja i inovacija i još uvijek nedovoljno, dakle, onih koji barataju sa ovim određenim vještinama. Govori se naravno o određenim oblicima digitalizacije sadržaja, međutim, jedan od izraza koji se posebno u zadnje vrijeme koristi, to je takozvana kreativna industrija, to posebno u Ujedinjenom kraljevstvu, dakle, oni smatraju da je to jedan od njihovih najpropulzivnijih dijelova gospodarstva, dakle, upravo kreativna industrija, gdje se naravno nije samo riječ o digitalnim informacijama u užem smislu, nego to ide naravno do proizvodnje glazbe, televizijskih serija i tako dalje. Zatim, problem autorskih prava i određenim slobodnim tokovima informacija, problem naravno identifikacije i autentifikacije, koji je danas vjerojatno jedan od središnjih problema, naravno i apsolutna sve veća zastupljenost brze širokopojasne mreže. Naravno, danas smo već čuli nekoliko puta da je lijepo dijeliti informacije, da jedno bez drugoga naravno ne ide. I koje su akcije koje se predlažu, znači svi moraju, dakle, pogledamo ondašnje prioritete i pogledamo prioritete o kojima se danas govori, znači svi moraju biti upućeni u rizike, sigurnost na mreži, kako odgovorno koristiti informacije do koje smo došli. Zatim, svi moraju biti
znati koja su njihova prava. Vjerojatno ste vidjeli recimo da je Finska bila jedna od prvih zemalja koja je uvela upravo da je pravo na korištenje interneta na široko, na brzu široko pojasnu mrežu jedno od temeljnih ljudskih prava. Se očekuje da odgovorimo sami sebi na ta pitanja, da li smo spremni na te promjene i ko je taj koji bi trebao poticati određene reakcije, kako doći do novih programa, sadržaja koji moraju biti prilagođeni, dakle i za sve moguće, ono što smo nazivali različite medije, različite načine prikaza informacija, za različite distribucijske kanale koji su paralelni s drugima i konačno za mnogobrojne platforme, dakle od računala do tableta, do smart, do pametnih telefona itd. itd. Sve su to pitanja naravno na koja moramo pokušati dati odgovore u skoroj budućnosti.